Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u Pressing. Naši večerašnji gosti su gospodin Antun Bogović, direktor tvrtke Đuro Đaković Stan i gospodin Dejan Maričić iz tehničke službe iste tvrtke. Pričat ćemo malo više o njihovom resoru. Krenemo zapravo nekako od najaktualnije tematike. Evo, prošloga tjedna imali ste godišnji susret predstavnika stanara. Ako se ne varam, bila je nekakva stanka tu zbog korone, pa se to ponovno vratilo. Međutim, evo kažem, prije nego što krenemo na tu temu, možda nekoliko rečenica za one koji ne znaju ili naše mlađe gledatelje ili tako dalje. Sama tvrtka Đuro Đaković Stan, evo, koji je vaš djelokrug, koji su točno poslovi kojima se vi bavite, od kad se tim poslovima bavite? Lijep pozdrav vašim gledateljima. A tvrtka Đuro Đaković Stan, dakle naši prethodnici, od kad je Đure i od kad je ove proizvodnje u Đuri Đaković, uvijek je postojala neka tvrtka ili je pogon u okviru nekakove tvrtke Đurine koja se bavila tom tematikom, odnosno problematikom održavanja i brige za stanovima u kojima su bili smješteni djelatnici Đure Đaković ili ta tvornice šinskih vozila, tratničkih vozila itd. Dakle, trajemo dugo, to je negdje od nekih 60. pa nadalje. I eto, do danas se u tradiciji naši moji prethodnici su sačuvali to poduzeće, bavili se tim poslom i, kažem, izgradili do sad negdje za potrebe Đure oko 2400 stanova, onoliko što je i prodano prema zakonu o prodaji stana na kojem postoje stanarsko pravo. Daljni poslovi, obzirom da je došao novi ustroj i novi način održavanja u skladu sa zakonom o vlasništvu, je dio novih poslova, preselili smo se obavljati poslovi, dio za grad, pa nam je dio i gradskih stanova prešao kod nas na upravljanje, pa sad upravljamo sa negdje oko 2400 stanova i 3400 stanova i nekih 300 tisuća kvadrata. Velike su to brojke, kaže, brinete o toliko i toliko. Ovaj, što točno se podrazumijeva pod tom, evo, brigom kad govorimo o tom nekakvom djelokrugu? Koji se poslovi tu ulaze? Tu, kad kažemo da se brinemo, znači da su vlasnici nama dali povjerenje da, kao što im neko brine o automobilu ili neko drugi brine o održavanju njihovih uređaja u njihovom stanu, tako je i ovaj dio posla brige za stanovima koji nam vlasnici oko toga dijela povjeravaju. Šta je osnovni taj dio i osnovne djelatnosti je održavanje zajedničkih dijelova i uređaja. Dakle, svega onoga što je zajedničko, to je predmet održavanja iz zajedničkih sredstava. U taj fond zajedničkih sredstava ili takozvana zajednička pričuva, vlasnici stanova izdvajaju sredstva na svoj račun i sa tog računa se vrši plaćanje onih popravaka koji se tiču zajedništva. Sve ostalo je vlasništvo stana, a to je propisano zakonom o vlasništvu i drugim stvarnim pravima, odnosno uredbom o održavanju i upravljanju. Prećemo kasnije na priču i o priču vama. Međutim, evo, možda prvo nekoliko rečenica o ovom susretu koji je održan prošloga tjedna. Kao što sam rekla, mislim da ga nije bilo zbog korone 2 godine. Evo, koja je svrha zapravo tog susreta i o čemu se tamo razgovaralo? Svrha je u tome što bi u ovom poslu trebalo biti što transparentnije i što podaci, što dostupniji vlasnicima stanova, odnosno njihovim predstavnicima. Kako uvijek postoji kod nas, gdje se troše, kako se troše sredstva, da li neko ih troši više, neko manje, mi smo zauzeli stav da ćemo svake godine zajedno sa predstavnicima suvlasnika koji su prva spona između upravitelja i ostali i suvlasnika organizirati prigodni domjenak i gdje ćemo im podijeliti izvješća o stanju sredstava na računu, a oni će to prezentirati vlasnicima stanova.
Do sad zajedno sa SBTV-om je to dobar posao jer su prestali značajni upiti vezano za otvorenost. Tako da je evo, to bio naš cilj, već ga održavamo dosta dugo, pa ja mislim već i 10 godina da smo prisutni na taj način i na televiziji vezano sa ovakvim načinom transparentnosti, s tim da budu prisutni samo predstavnici suvlasnika koji onda suvlasnike o tome izvještavaju. I tamo se razgovara o aktualnoj temi koja bude tog momenta najaktualnija vezano za samo održavanje. Jedna od tih aktualnih tema evo, ove godine bila je i energetska obnova između ostalog. Gospodine Maričić, vi ste više upućeni zapravo u tu tematiku. Evo, kad govorimo o energetskim obnovama tih zgrada, što je tu možda važno za istaknuti? Ja vjerujem da te ljude koji se tamo okupe najviše možda zanimaju nekakvi problemi. Koja je tu najizraženija problematika? Pa, dobro večer prvo svima. Pa, mislim, najveći problem u ovom drugom pozivu za obnovu više stambenih zgrada je bila mala alokacija novca. Mm-hmm. U prošlom pozivu smo imali oko 560 miliona kuna. Ovaj poziv je bio samo 300 miliona kuna. S obzirom da je ovaj poziv bila puno veća zainteresiranost, da zbog toga što u prvom pozivu možda toliko su vlasnici nisu bili upućeni u energetsku obnovu, nisu dovoljno informirali, nije bilo dovoljno interesa. Sada kad se uvidjeli da se zgrade mogu obnoviti s novcem Europske unije, da to nije toliko strašno i da su postignute učinkovite uštede, što njima najvažnije da se smanje režije i troškovi ljeti klima, troškovi klima, a zimi naravno grijanja. Tako da je to možda bio najveći problem. Velika je zainteresiranost bila u cijeloj Hrvatskoj, oko 1200 pripremljenih projekata, a samo 84 su na kraju sklopili ugovore. Evo, samo jedna zgrada, recimo, najveća zgrada koja je dobila sredstva je u Zagrebu, u Bolničkoj ulici, 20 miliona kuna. Tako da je 300 miliona kuna stvarno malo da se sve to obnovi. Mi smo u Slavonskom Brodu po našim upravljanjem prijavili 16 zgrada. Mm-hmm. Znači, skupili smo potrebnu dokumentaciju, projekte, energetske certifikate, uporabne dozvole, te sve ostalo kako bi ih prijavili. Od tih 16, s obzirom da je bio natječaj po sistemu najbrži prst, samo je 4 prijavljeno. Od njih 4 je išlo na bodovanje. Bodovalo se s obzirom na starost građevine, veličinu, uštedu koju će napraviti. Od njih 4 samo 2 su na kraju sklopile ugovor i samo su njima osigurana sredstva. Nije prvi puta evo da čujemo da je problem uistinu bio taj princip najbržeg prsta. Svima je to bio problem, također mala količina sredstava. Evo sad ste već nešto više rekli zapravo o tome koja je uloga Đuro Đaković stana u cijelom tom procesu, ali za naše gledatelje možda da malo razjasnimo. Kad govorimo o ovim energetskim obnovama, koja je točno vaša uloga u cijelom tom procesu? Pa uloga Đuro Đaković stana kao upravitelja je da je on prijavitelj zgrade na natječaj. Prijavitelj može biti ili ovlašteni predstavnik suvlasnika ili upravitelj. S obzirom da je puno jednostavnije nama to organizirati i prijaviti, jer to se ne može raditi u svoje slobodno vrijeme ili evo, pomalo, to stvarno zahtjeva koncentraciju i odgovornost, s obzirom da su oni uveli i penalizacije i rokove i tako planove nabava i svašta nešta, tako da smo mi preuzeli to na sebe. Naša je zadaća, kao što sam rekao, znači skupiti svu potrebnu dokumentaciju da bi se ispunili uvjeti da se zgrada uopće može prijaviti. To sam rekao, certifikat, uporabne dozvole, projekt. I trenutno, znači nakon što smo ih prijavili, za zgrade koje su prošle, koje su dobile znači, ugovore i potpisane, sad za njih provodimo nabavu, usluga i nadzora i roba, što će se dogoditi vjerovatno u početku iduće godine i kasnije onda vršimo znači, kontrolu svega, da se izvođači poštuju rokove, da sve ide kako je planirano i evo, komunikacija sa fondom, podnošenje izvješća fondu i tako dalje.
Ono što će možda evo nekako logično se nametnuti kao sljedeće pitanje, ali znamo da je to često nekako priča koja se uplete u ovakve priče. Koliko zapravo tu ulogu imaju sami stanari, odnosno složnost evo, samih stanara? Stvaraju li oni zapravo tu nekakve prepreke? Znamo zapravo da tu nekakve suglasnosti mora biti. Odnosno kako funkcionira cijela ta priča kada se ulazi u energetske obnove? Pa da bi zgrada ušla u energetsku obnovu, moraju suvlasnici donijeti odluku sa većinom potpisa, znači 50+1% potpisa po površini, da idu u energetsku obnovu. Kasnije, evo, mi na temelju te odluke ih prijavljujemo, no međutim dolazi do problema kada treba se zatvoriti financijska konstrukcija. Jer onda uvjeti banke su nešto drugačiji, preko 60% mora biti potpisa i onda ako je to bilo možda negdje na rubu 50%, onda dolazi do problema da se zatvori cijela ta financijska konstrukcija, a sami time ako se ne zatvori, projekt se ne može završiti do kraja. Možda direktor može reći malo više o tim odnosima, pošto ima više iskustva. Pitanje je u stvarnosti bilo koja je uloga vlasnika, odnosno suvlasnika vezano za taj dio. Najvažnija je njihova uloga, odnosno njihova odluka. Ako je njihova odluka da oni u to hoće ići, a prođu na ovom natječaju, tako da i zapravo i da bi prošli na natječaju mora biti njihova odluka, onda je praktično sve skupa i riješeno. Međutim, ta sredstva ljudima i nije jasno i tako dalje, da sredstva koja se odobre nisu sredstva ni upravitelja, ni izvođača, niti ničija. Sredstva su zgradina. Sredstva su od suvlasnika. Oni ih koriste i oni su i dužni vršiti povrat iznosa onog koji nije subvencioniran. Tako da je evo to ključna stvar. I tamo gdje postoji sloga i tamo gdje ljudi to hoće, ma oni mogu i dijelom i samostalno i dijelom i bez fonda. Opet ovisi samo kad imaju projekt, da znaju šta će oko toga dijela raditi, naprave vlastiti program, odluče se kad će i u kojoj mjeri izdvajati sredstva, da li će obnoviti jednu, dvije ili sve četiri strane objekta, da li će mijenjati zajedničke dijelove kao što su vrata, zajedničke prozore i tako dalje. Dakle, u cijelosti je na njima odluka. Na nama, kao upravitelju, je samo da provedemo taj dio vezano za njih i naknade su minimalne koje imaju upravitelji vezano sa tog naslova. Jer su sva sredstva sjedaju na račun po odluci ili sjedaju na račun stambene zgrade, jer svaka stambena zgrada ima posebno svoj račun. Jedino je ovdje što je bio problem, ne može pojedini ulaz ići na obnovu i tako dalje, nego li mora cijela zgrada. Može biti više upravitelja, ali mora biti jedan nosioc, o čemu se opet moraju odlučiti, odnosno biti suglasni suvlasnici. Ali najvažnije je ono što bi ljudi trebali znati, da sredstva koja bi se odobrila i koja bi oni mogli koristiti jesu isključivo njihova i na njima je i povrat onoga što nedostaje. Spomenuli smo malo prije priču, evo nekako živimo u vremenima ogromnih poskupljenja svega po redu, od hrane, od energenata, struje itd. Logično onda pitanje, evo, da li će to slijediti i pričuva, odnosno računi koje će građani dobivati u budućnosti ili zapravo tu situacija ostane promijenjena, što mogu očekivati? Pričuva nije klasičan iznos nekakvih sredstava koji će biti raspisan, odnosno biti određen samo tako. Dakle, on je prema zakonu o vlasništvu i drugim stvarnim pravima 0,54% vrijednosti, etalonske vrijednosti objekta, koje je ove godine 6000 kuna. To je vrijednost etalonskog objekta, u stvarnosti znači vrijednost, prosječna vrijednost novo izgrađenog stana na području Republike Hrvatske. I
naši objekti uglavnom su imali negdje na razini 2,30, a sad je u stvarnosti 2,70 kuna po metru kvadratnog bi bila pričuva. Neke zgrade imaju i više, veći iznos, a to je one koje su se zadužile za sredstva kredita, pa su popravile krovište i tako dalje. Dakle, pričuva se ne određuje ni po ovom dijelu tih 0,54% vrijednosti zajedničkih dijelova i uređaja, odnosno vrijednosti etalonskog objekta, nego iz programa kojeg bi se trebale sačiniti stambene zgrade da kažu u ovoj godini ili u idućoj godini mi ćemo, planiramo napraviti takav i takav zahtjev na naše stambeno objektu. Za njega se onda upravitelj na osnovu takvog programa odredi iskustveno određeni iznos cijene koje bi to moglo biti i tako se u suradnji sa predstavnikom suvlasnika, a onda i sa ostalim suvlasnicima, odredi visina pričuve. Ona, dakle, nije određena administrativno, jer vi na stambenoj zgradi imate fiksne troškove. Dakle, sad su tako fiksni troškovi na stambenoj zgradi, a koji se odnose na stubišnu rasvjetu, na čišćenje, odnose se na osiguranje stambenog objekta, odnose se na protipožarnu zaštitu, na različita ispitivanja, na troškove banke, odnose se na servise liftova za one koje imaju ili na one koje imaju rampe ulazne u svoje garaže. Dakle, to je iznos fiksnih troškova koji se iz tog dijela plaća. Masi ljudi to i nije jasno. I onda mislim da je to, eto, sad je određena pričuva zato što će ju neko proizvoljno odrediti. Međutim, to nije tako, ali zato svaki onaj koji oko toga dijela želi i koji surađuje s nama ili putem predstavnika suvlasnika ili direktno svojim upitom može to saznat, može dobiti podatak na svoju e-mail adresu koliko je to sredstva na računu njihove zgrade i za svaku zgradu se mora posebno otvoriti račun. To je ključno. Evo, ono što je inače kod ovog malo problematično je da se ljudi dok ne dođe nekakav problem ne žele baš oko toga informirati. I onda kad dođe problem, bilo koje stvari, bilo da je na zajedničkom dijelu ili na posebnom dijelu, onda se kaže kako, odakle, ne, mi smo izdvajali pa neko potrošio novac i tako dalje. Dakle, to nije točno. U svakom trenutku u financijskoj službi našoj ili bilo kojeg drugog upravitelja ko to radi, bi to trebalo moći dobiti, trebalo moći znati. Samo treba se oko toga interesirati. Drago mi je što ste objasnili zapravo evo kako se ta sredstva, odnosno čemu su ona namijenjena. Upravo zato, evo, kao što ste rekli, vjerujem da ponekad zapravo nisu stanari svjesni toga čemu ona zapravo služe. Jesu li ta sredstva, nekako nameće se pitanje, dostatna za sve ono što je potrebno i uplaćuju li ih oni koji ih trebaju uplaćivati? Ne bi vjerovali. Dakle, sredstva nisu dostatna, ali vlasnici stanova uplaćuju i dosta su redovite uplati te pričuve. Međutim, sredstva nisu dostatna, naročito sad kad su poskupili i energenti, kad su poskupili i usluge, kad su poskupili i materijali, sredstva nisu dostatna. Međutim, dostatnost tih sredstava upravo ide iz ovog, na ovaj način kako smo sad malo prije rekli. Svaki predstavnik suvlasnika može kod svog upravitelja, zapravo treba bi kod nas, sad ću reći kod nas, može doći i napravi se točno koliki su to iznosi fiksnih troškova i koliko oni žele da im u budućnosti ostane od tog dijela. Dakle, ali za ono za što se ili zaduže u banci za određeni iznos i popravka, mora na računu biti toliko novca. Ne može se izvršiti popravak vezano, a da se ne zna kako će se zatvoriti financijska konstrukcija. Ovo što je rekao Dejan vezano i kod energetske obnove, ne može se
prići, pristupiti niti jednom radu ukoliko nije zatvorena financijska konstrukcija i da se zna kako će se riješiti platiti izvođač radova. Eto, o tom se radi. Još je tu zapravo jako puno tema koje bi sad mi mogli otvoriti i vjerujem da još jako puno, na još jako puno pitanja koje vam evo upućuju građani biste mogli odgovoriti. Međutim, evo za kraj nekako možda da se još osvrnemo na stanje na tržištu nekretnina. Kakva je situacija zapravo kad su stanovi u pitanju sa prodajama, najmovima? I evo, imate li možda neke savjete za sve one koji će prodavati ili kupovati nešto u budućnosti? Pa činjenica da je želeć se pomoć mladim obiteljima, što je u svakom slučaju dobro, da je došlo do manjka stanova na tržištu. Dakle, putem APN-a i putem ovih kredita je došlo do veće potražnje nego li što je sama ponuda. Tako da i mladi ljudi puno nisu gledali u kakvim objektima i koji su to objekti u kojima oni kupuju stanove. Ono što nas kao ljude kojima se tim bavimo više interesira kako to izgleda zgrada, kakovi su međuljudski i međuvlasnički odnosi u tom stambenom objektu. Da li ta stambena zgrada u kojoj je nekakav stan je uredno u izmirivanju svojih obveza, da li je prethodnik uredno izmirio obvezu vezanu za priču? Da li je možda zgrada se zadužila za nekakva kreditna sredstva koja je onda njemu povećana pričuva? Dakle, ono što bi trebalo, na što bi ja najviše obratio pažnju kupovajući stan u nekakvoj zgradi je bilo da se kod susjeda, odnosno kod suvlasnika budućih, da se interesiram kako u stvarnosti ta zgrada funkcionira. To je ključno. Vi možete u svom stanu napraviti šta god hoćete. Uredit ćete ga kako treba i prekrasno. Međutim, onda dođete do problema da vidite da zajednički dijelovi nisu možda ispravni, da nije dovoljno izdvajanja vezano za priču koje bi bilo dostatno za određenu vrstu popravka. A to je znači zajednička vertikala, krovište, fasada, ulaz, pa i da kažem od ključnog to je međuvlasničkih odnosa. A najključnije i predstavnika suvlasnika. Dakle, čovjeka koji je prisutan na objektu, kod njega bi se u stvarnosti trebalo malo raspitati vezano kakav izgleda objekat. Ja vjerujem da će to biti vrijedni savjet evo, i za sve naše gledatelje. Gospodine Maričić, gospodine Bogović, hvala vam uistinu što ste odvojili svoje vrijeme i odgovorili na neka ova pitanja. Vjerujem da će biti korisno i gledateljima. Evo, do sljedećeg puta hvala vam još jednom. Hvala i vama na pozivu. Hvala vama poštovani gledatelji. Bilo je to sve u Presingu za ovaj tjedan. Za kraj pogledajte još prilog snimljen na susretu stanara prošloga tjedna i vidimo se sljedeći četvrtak. Ugodan ostatak večeri i doviđenja. Energetska obnova više stambenih zgrada u hrvatskim gradovima nije bila koncipirana na način koji bi odgovarao većini stanara. Mišljenja su i njihovi predstavnici, ali i vodstvo upravljačke tvrtke zgrada u Slavonskom Brodu, Đuro Đaković Stana. Sporanim je, kažu, javni natječaj po sustavu najbržeg prsta. Jesu neke zgrade koje su želile energetsku obnovu, nisu u tome dijelu uspjele, a nisu mogle u bodovanju kasnijem koje se oko toga dešavalo, nisu mogle doći u konkurenciju da bi se dešavala energetska obnova. Tako primjerice jedna četverokatna zgrada u brodskom naselju Slavonija 1 nije još realizirala obnovu jer su, kaže njihov predstavnik, zakasnili javiti se na natječaj za svega 3,5 sekunde. No stanari su zbog cijene obnove podijeljenog mišljenja, trebali im i novi krov i nova ovojnica i ugradnja dizala. Ljudi koji su na krovu hoće krov, ljudi koji su sa strane neizolirani htjeli bi izolaciju, a svi bi htjeli lift tamo. Međutim, postoji recimo udruga tih koji proizvode i ugrađuju liftove, kažu da bi svaki stan, odnosno svaki stanar za taj lift, panoramski lift, ne ovaj koji je unutra, trebao dati u gotovini 5000 kuna. A za ovo bi bilo možda 200 ili 300, ali 15 godina.
ja vjerojatno to ne bi dočekao da isplatim tamo, ali kažem, ljudi su podijeljeni. Još nismo konačno zaključili šta će biti, kako, možda se pojavi još nekakav projekt gdje bi mi mogli aplicirati da makar na malo država ili Europa ili ne znam ko tu može pomoći. Ipak ima i pozitivnih primjera. Neke su zgrade uspjele dobiti sredstva za obnovu. Za 16 zgrada smo prikupili potrebnu dokumentaciju i projekt, te smo ih prijavili. S obzirom da je bio natječaj po sistemu najbržeg prsta, samo 4 zgrade su ušle u kvotu za bodovanje. Od tih 4, 2 su na kraju po bodovanju dobile sredstva. Mi se nadamo da ćemo do kraja iduće godine i završiti te 2 zgrade. Za one zgrade koje nisu prošle na natječaju, imaju dokumentaciju, imaju projekt i mogu se prijaviti na neke nove natječaje, ako će ih biti, ili će ići sami putem svojih vlastitih sredstava i kredita. Stanari mogu očekivati korekciju cijene pričuve s etalonskom vrijednošću objekta, koja je porasla na 6000 kuna, pa proizlazi da je minimalna pričuva 2,70 lipa po kvadratu. U stvarnosti neće biti to poskupljenje za sve objekte, nek samo za one objekte koje su ostale ispod te pričuve, jer je već velika većina objekata digla svoj iznos. Prilike za koliko? Pa otprilike to će biti možda 50-ak i od 30 do 50-ak lipa vezano na pojedinom objektu. Ali velika većina objekata je uskladila to ili da su dizali kredit za određenu vrstu poslova kojim je trebalo, tako da se to neće značajno uopće odraziti na veliku, veliku većinu objekata jer je do tog usklađenja u konačnici i došlo. Međutim, primjereno je reći da će do nekakvog određenog usklađenja i doći. Bez obzira na teška vremena, stanari uredno podmiruju pričuvu. Naplata je, kaže Bogović, veća od 90%. Može se govoriti što se god hoće, ali vidljivo je da objekti ipak funkcioniraju s tako minimalna izdvajanja koja su stvarno do 100-tinjak kuna, a ipak objekti funkcioniraju i život se odvija. U Slavonskom Brodu, kaže, nema ni puno praznih stanova. Potražnja i za novim stanovima, ali i za najmom postojećih i dalje raste. Došlo je do prodaje određene velike količine stanova i sad su u njima neko živi, stanovi su prodani i zato je vrijednost stanova je porasla zbog toga što je potražnja bila daleko veća. Đuro Đaković stan inače upravlja s oko 4200 stanova i poslovnih prostora u 260 objekata na području grada Slavonskog Broda. Svakome suvlasniku zgrade ili predstavniku stanara dostupna su financijska izvješća o stanju sredstava ostvarenom od naplate usluga održavanja objekta.